Ohoj! U pripremi općine Luka slavio se Badnjak od jutra uz besplatne ribe i vino. Mještanke i mještani u društvenom domu Luka zabavljali su se na zajedničkom tradicionalnom druženju jedući pastrve i srdele kojih je bilo u izobilju. Načelnik Darko počasti lokalnu ekipu sa ove godine pastrve i srdele i fiš se radi. U isto vrijeme i tako, radimo tradiciju već sad 10 godina. Pastrva ima negdje oko 50 kila, 20 kila srdela i ima jedno 10 kila ribe za fiš. Skupi se do 120 ljudi i tako, tu lokalno. Većinom ispadne do podne druženje, poslije se ide obiteljima kući za Badnjak. Odaziv je i ovog puta velik. Mnoštvo se opet počastilo fiš paprikašom. Treba dobro malo i temeljat pripremiti, treba pripremiti i ribe, treba pripremiti sve ono. A najvažnije je da je riba svježa. Jako je dobar, mogli bi i probat malo. Super je. Jeste svake godine tu? Ne, prve godine sam ovdje. Zato što nisam bio ovdje, nego sam bio vani, pa onda sad sam prve godine. I kako je? Super, ovo mi se jako sviđa. To nemamo mi vani ovako nešto. Svake godine općina Luka nastoji malo mijenjati ponudu jela. Ove godine imamo pastrve, imamo papaline, sardele i fiš paprikaš. Znači, u fišu smuč, som, štuka i šara. Ovaj događaj svake godine razveseljuje mještanke i mještane te ih međusobno povezuje kako bi zajedno gradili još bolju budućnost u 2020. godini. U Westgate-u prošlog je vikenda održana Westgate božićna utrka. Dakle, ovo je drugi put da se održava Westgate božićna utrka. Drago nam je da možemo podržati jednu ovakvu manifestaciju, da se ona održava upravo božićno vrijeme. Naš Westgate je domaćin, trči se oko Westgate-a. Kao što znate, Westgate je najveći trgovački centar u Europskoj uniji, tako da ovdje zaista ima prostora za utrku i zaista je jako velika utrka i vjerujem da svi oni koji dođu ovdje da zaista uživaju. Pitali smo pobjednika kakvi su mu dojmovi nakon utrke, pogotovo s obzirom na loše vremenske uvjete. Trenutno osjećam veoma hladno. Malo je kiša pokvarila cijelu ovu ceremoniju, recimo natjecanja i sve to. Ali mislim da će svi ljudi biti zadovoljni. Trka je super bila, super je prošlo, brza je staza i nadam se da su svi uživali. Utrka je i ove godine imala humanitarni karakter. I ove godine odlučili smo dio sredstava od Satnina darovati u humanitarne svrhe. Ove godine je to udruga Rubikon, udruga koja se bavi s radom djece s poteškoćama u razvoju. Na proglašenju udruzi ćemo uručiti i prigodan poklon bon. I evo ga, uvijek se trudimo i sretni smo kad možemo, pa gotovo ove božićne blagdane, nekome pomoći i učiniti lijepo humano djelo. Pridružujemo se blagdanskim željama i nadamo se da će 2020. godina biti još uspješnija nego što je bila ova. U Mariji Gorici u novoj sportskoj dvorani osnovne škole Ante Kovačića održan je 10. Gorički božićni sajam. Mnoštvo štandova i kulturno-umjetničkog sadržaja zaslužni su za veselje koje je vladalo tamošnjim pukom. Udruge sa svojim kolačima, onda imamo i udrugu pčelara. Evo, imamo i razno razne suvenire, u svakom slučaju splati se doći. Pogotovo sada kada nam se približavaju ovi blagdani. Možemo kupiti mlince, evo to sam i ja kupila, znači svašta, ne trebamo se mučiti. Čak 25 obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, ne samo s tog područja, nego i susjednih općina, iz godine u godinu izlaže sve više. Mjesec 12. mjesec ljubavi, darivanja, mira, pa ovoga svaki će ponešto naći, neku sitnicu da svojim najbližima pokloni. Da bi se malo razveseli, da bi zaboravili na brige, mislim da ovo upravo takva prilika, da se malo podružimo i da jedni drugima budemo barem taj mjesec prijatelji. Promiče sve pozitivne odlike ovog našeg kraja, ovog lijepog zavičaja Ante Kovačića. Ja se nadam da će ova manifestacija još godinama opstati,
na dobrobit svih nas i bilo bi lijepo da što više naših sugrađana pa i građana Zaprešića dođe ovdje, prisustvuje i da vidi jednu lijepu svečanu akademiju. Ovom ugodnom danu pridonijeli su svirka, igrokazi i domaća gastronomska ponuda odličnih cijena u pripremi udruge Marija Gorička Zipka.